U ime Boga, milostivog, samilosnog, poštovani gledalci, assalamu alaikum i dobra vam večer iz našeg teheranskog studija. Pratite emisiju Nostalgija. I danas ćemo u našoj emisiji otputovati u malo dalja vremena i prisjetiti se i riječju i slikom nekadašnjeg života. Možda ponekad izgleda da se u našim emisijama ponavljamo, ali smatram da je svaka fotografija i svaka uspomena priča za sebe. Jer nosi u sebi mnoštvo događaja i emocija, nosi jednu ili više životnih priča u sebi. A jedan od najboljih načina bilježenja tih trenutaka i tih životnih priča je upravo fotografija. Fotoaparat je dosta promijenio svoj oblik, a sigurno se sjećate popularnih Kodakovih aparata kao i onih aparata s bljeskalicom. Poštovani gledalci, nama ovdje u studiju je prilično vruće, stoga predlažem da pogledamo prvi prilog koji smo vam pripremili, a potom ćemo nastaviti našu emisiju. Evo, poštovani gledaoci, kao što sam rekla, pomalo je vruće u našem teheranskom studiju, ali evo, mi smo se prisjetili kako je nekada izgledalo, kako su zapravo nekada izgledale fotografije, kako su zapravo snimali tim velikim kutijama i bilježili trenutke. Naime, sjećam se kad smo mi bili djeca, često su se koristili aparati sa bljeskalicama gdje bi zapravo u zatvorenim prostorijama stavljali taj dio na tu takozvanu kutiju i tako bi nastala slika koja bi bila dovoljno svjetla. Naime, sjećam se, u našem kraju je bio jedan susjed koji je imao takav fotoaparat i kojeg bi ljudi obično zvali na dječje rođendane kako bi ovjekovječio te trenutke da napravi porodične fotografije za uspomenu. Sjećam se
koliko smo se i mi tada pripremali i sređivali kako bismo što ljepše ispali na toj fotografiji. Tada su fotografije onda bile crno-bijele, da bi kasnije postale fotografije u koloru. Prvi kolor fotografije, ako se sjećate, izgledale su malo neprirodno. Obično su imale na nekim mjestima malo više boje. Međutim, danas smo sretni kada prebiremo po starim albumima, kad naiđemo na te stare fotografije i sjetimo se zapravo, probude se uspomene i vidimo drage ljude koji više nisu među nama. Klasične crno-bijele fotografije proizvodile su se u tadašnjoj, tada u tamnoj komori. Naime, svaki pozitiv fotografija, da se malo prisjetimo i tehnike, nastao je osvjetljavanjem negativa aparatom za povećavanje. Pri tome bi nastala jedna latentna slika koju je bilo potrebno razviti u razvijaču određeno vrijeme uz povremeno ljuljanje kadice. To smo mogli vidjeti i na ovom prethodnom snimku kad smo zapravo vidjeli početke fotografije i fotokluba u Zagrebu. Naime, kupanjem u fiksiru sprečavalo se da fotografija požuti, a nakon toga se ona isušila. Kao što smo vidjeli na prethodnom snimku, bio je to fotoklub u Zagrebu koji je osnovan daleke 1892. godine. Ako se sjećate, u jednoj od naših prethodnih nostalgija smo govorili o tom fotoklubu. Naime, bila je to fotoamaterska organizacija u ovom dijelu Europe, a u to vrijeme Hrvatska je bila u sastavu Austro-Ugarske i bila je i kulturno zapravo povezana s njom. U to vrijeme hrvatska fotografija bila je pod snažnim utjecajem te austrijske fotografije. Zapravo, davno je čitavo područje zapravo bilo pod, čitavo to područje bilo pod njenim utjecajem. Prvo zlatno razdoblje hrvatske kinematografije svakako obuhvaća i 30. godine 20. stoljeća. Tada dolazi do značajnog razvoja fotografije u klubu i tadašnjoj državi. Klub postaje poznati izvan granica domovine po iznimnoj međunarodnoj aktivnosti i stvaranju zajedničkog stila koji je kasnije nazvan Zagrebačka škola fotografije. Tada je klub dosegao sam vrh hrvatske kinematografije. Dakle, kao što smo vidjeli, na početku smo vam odmah pokazali taj snimak. Tako se razvijala fotografija, ona je danas razvijena do savršenstva. Danas i mala djeca već prave lijepe fotografije, toliko smo se svi već usavršili. Nekada nije bilo tako. Naime, fotoaparat je bio predmet kojeg nismo mogli ni dodirnuti, samo smo ga smjeli gledati. I upravo ta neobična kutija bilježila je zapravo godinama i desetljećima trenutke iz života ljudi, narodne običaje, način života. Bilježila je tada i rad na polju, na salašu i zahvaljujući tim starim fotografijama, mlade generacije znaju kako je nekada izgledao traktor, kako su izgledale stare kočije, seoska kola. Naročito su privlačne fotografije koje su zabilježile način života na selu, ribiće na rijeci itd. Naravno, tu su svakako i davne fotografije i davne razglednice. One su zabilježile trenutke zajedničkog rada, odmora, zajedničkog ručka na polju. Sve vam ovo govorim jer ćemo upravo takve priloge vidjeti, takve prizore vidjeti u sljedećem prilogu. Često na njima vidimo i konje koji su vukli kola, ali i djecu koja su se namještala zapravo ispred fotoaparata kako bi ispali što ljepše i što bolje. Koliko smo samo sretni kad naiđemo na takve stare fotografije i zapravo sjetimo se samo onih fotografija iz naše škole, iz našeg razreda, koji kad sada pogledamo, odmah nam naviru brojne uspomene iz školskih dana i brojne zajedničke dogodovštine.
Sada ćemo pogledati još jedan prilog, jedan takav snimak koji se zapravo sastoji od niza fotografija koje su nekada davno zabilježili. Zapravo vidjet ćemo generacije jednog sela, vjerojatno negdje ili u Slavoniji ili možda u Hrvatskom Zagorju. Vidjet ćemo brojne scene života na selu, između ostalog komušanje kukuruza i sve ostale značajne događaje koje su zabilježili fotografi tog vremena. Pogledamo zajedno. Evo, poštovani gledalci, nadam se da ste i vi uživali u tim starim fotografijama. A pjesma u podlozi koju smo čuli je pjesma Lijepo ti je rano uraniti, poznata, možemo reći, narodna pjesma u izvedbi hrašćanskih čestitara. A sada ćemo malo otići opet do Novog Pazara, grada koji se nalazi 297 km južno od Beograda, na dionici starog puta koji preko Ibarske magistrale vodi prema Podgorici i Jadranskom moru, za one koji ne poznaju ovaj kraj. Uglavnom, nalazi se u dolini nekoliko rijeka i na nadmorskoj visini od čak 496 metara. Okružen je visokim planinama. Postanak Novog Pazara zapravo pada u doba uspostavljanja turske vlasti u tom području, u toj Raškoj oblasti. Ispod staroga grada Rasa razvilo se tržno mjesto koje se zvalo Trgovište, a nalazilo se na mjestu današnjeg lokaliteta zvanog Pazarište. U svakom slučaju, odatle su Turci kretali u pohode po Bosni i Hercegovini i kontrolirali trgovačke puteve između Dubrovnika, tada Soluna i Stambola. Kada je sredinom 15. vijeka, dakle u daljoj historiji, na mjesto glavnog komandanta postavljen slavni Gazi Isa Beg, Trgovište ili Pazarište je postalo tijesno.
BG odlučio da usred široke kotline pored rijeke Raške osnuje novi grad. Podigao je prvu džamiju u Novom Pazaru, a samo koju godinu kasnije osnovao je još dva grada, Sarajevo i Šabac. Novi Pazar je brzo rastao, a podaci istog vremena kažu da je brojao preko 1000 kuća i preko 20.000 stanovnika. Bio je to razvijena trgovačka čaršija i često je stradao u napadima. Na drugoj obali Raške nalazi se stara pazarska čaršija. Nad njom se bijeli minaret najstarije džamije u Pazaru, Lejlek džamije. I za nju je vezana legenda koja kaže da je na tom mjestu nekada bila crkva. Na crkvu je sletjela roda u turskom Lejlek koja je klanjala, tako da su oni to shvatili kao poruku da tu crkvu treba zapravo pretvoriti u džamiju, a kažu da je u njoj klanjao i sam Mehmet Fatih. A danas domovi mnogih novopazaraca predstavljaju zapravo muzeje u malom, jer sadrže razne antikvitete koji se prenose s koljena na koljeno. Jedan od najvrednijih antikviteta u ovom kraju je, prema procjeni stručnjaka, mač Serdara, vojnog zapovjednika u vrijeme Osmanskog carstva, Šemsudina Gicića, koji je star skoro dva vijeka. Njegov praunuk je rekao da porodica s velikom pažnjom čuva ovaj mač, jer je to za njih velika dragocjenost koja dosta govori o položaju Bošnjaka u vrijeme Turaka. Sada ćemo vidjeti zapravo kako su izgledale ulice Novog Pazara. Vidjet ćemo neasfaltirane sokake koji nose u sebi brojne priče. Kad hodamo velikim gradskim ulicama, baš i nemamo takav osjećaj kakav imamo u seoskim sokacima. Naime, čini nam se da iza svake kapije i svakog zida čeka jedna zanimljiva priča. Pogledat ćemo sada jedan video u kojem ćemo vidjeti kako je nekada izgledao Novi Pazar. Poštovani gledalci, vidjeli smo zapravo kolika je važnost fotografije, a sada ću vam ispričati jednu priču s početka 20. stoljeća. Naime, Njemac Fred von Buchlen-Hegewald, ako sam dobro pročitala, njemački fotograf i nominar, je na putu od Austrije do Bagdada od 1928. do 30. dolazio je u Sarajevu i sve mu se ivretio.
sve fotografirao. Njega su čudno gledali, a i njemu je sve bilo čudno. Bilježio je različite trenutke svakodnevnog života Sarajlija, ali i po cijeloj Bosni i Hercegovini. Razgovarao je s ljudima, učio načinu života i običajima. Zanimljive su mu bile i halke na ulaznim vratima. Zanimljivo je kako ljudi zapravo izvana gledaju na neki događaj. Naime, taj Njemac je došao u Bosnu i Hercegovinu s namjerom da napravi fotografije, da nešto snimi. Međutim, zanimljivo je kako je stanovništvo zapravo gledalo s čuđenjem na njega, pa čak i smatralo čudakom. Za kraj današnje emisije smo vam pripremili jedan kratki video, zapravo pronašli jedan video, jedan stari zapis koji prikazuje upravo tog Njemca koji pravi fotografije po Bosni i Hercegovini. Mislim da je zaista zanimljiva snimka, pa uživajte u toj snimci, a ja vas pozdravljam i želim vam ugodan nastavak današnje večeri. Assalamu alaikum iz našeg teheranskog studija. Sarajevo, sejr ti si, baščar šio, gani ti si, ahaj. A vratniče gazi ti si, ahaj, a vratniče gazi ti si. Bistriče, strmen ti si, če malo šo duga ti si. Latin luče, ravan ti si, aj, bezistane. Mračan ti si, aj, bezistane, mračan ti si. Tašli hanu, širok ti si, lijepa maro, lijepa ti si. Dosta si me napojila, aj, odušmana. Zaklonila, aj, odušmana, zaklonila.